mora parti recesija i vidjeli nju kako se blesira. Po običaju uzeli bocu Jackie-a, ona je to vidjela i orma doletila. Počela je priču, a ja ništa ne čujem, DJ vrti beat i njeno ime spominje. Vidim da je za njom totalno odletio, pustio je pjesmu s kojom bi je osvojio.